Patite od visokog tlaka, dijabetesa, imate povišene masnoće u krvi, alergičar ste. Borite se s pretilošću, brinete se o zdravoj prehrani, koliki utjecaj ima tjelesna aktivnost na zdravlje. Odgovore na ova pitanja saznajte u projektu Po zdravlje bez uputnice s ljekarnama Biofarm. Od 1. do 7. travnja budite s nama u informativno-edukativnim rubrikama i poslušajte savjete stručnjaka. Svakodnevno u 8.20 liječničke savjete kazuje dr. Boris Opančar. U 12.35 nutricionistica Marijana Zubac i dr. Franjo Lovrić. A na dan zdravlja 7. travnja budite s nama u posebnoj emisiji o zdravlju u 14.15. Tijekom projekta ljekarne Biofarm pobrinule su se za vrijedne nagrade, stoga budite s nama i osigurajte sebi zdravlje bez uputnice. Po zdravlje bez uputnice s ljekarnama Biofarm. Danas, poštovani slušatelji, kao prvu temu našeg projekta izabrali smo hipertenziju, to jest povišen krvni tlak, odnosno koji su njegovi uzroci, dijagnostika, liječenje i prevencija. Kazat ćemo još da će s nama svakoga jutra biti dr. Boris Opančar, voditelj odjela hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Mostar. Evo, dr. Opančar, koliki je zapravo problem povišen krvni tlak i koji su njegovi uzroci? Povišen krvni tlak je zapravo veliki javnozdravstveni problem i prije svega možemo reći da je to zapravo rizični čimbenik, a ne sama bolest. Prije svega rizični čimbenik za razvoj kardiovaskularnih bolesti. Što se tiče uzroka povišenog krvnog tlaka, od 90 do 99% slučajeva zapravo nema nikakvog uzroka povišenog krvnog tlaka i to nazivamo idiopatska ili esencijalna hipertenzija. Ovaj ostali manji dio pripada na sekundarne hipertenzije, gdje su zapravo uzroci povišenog krvnog tlaka jedan od 4 čimbenika ili se radi o renalnim problemima, zatim renovaskularnim problemima, primjerice stenoza renalne arterije, neke endokrinološke bolesti uzrokuju povišen krvni tlak, te neki lijekovi mogu dovesti do povišenja krvnog tlaka, na primjer uporaba oralnih kontraceptiva, antidepresiva i tako dalje. Povišen krvni tlak je zapravo jako jednostavno dijagnosticirati, to je zapravo mjerenjem samoga krvnog tlaka u ordinacijama obiteljske medicine. Jednom izmjeren krvni tlak zapravo ne znači da čovjek ima povišen krvni tlak. Krvni tlak se dijagnosticira onda kada se povišene vrijednosti krvnog tlaka pokažu zapravo u 3 mjerenja koja su onako nekim mirnim uvjetima, znači pacijent mora biti miran, da nije izložen nekom stresu, nekom fizičkoj aktivnosti i tek onda kada zabilježemo povišene vrijednosti krvnog tlaka nekome možemo reći da ima zapravo povišen krvni tlak. Koji su simptomi povišenog krvnog tlaka? Pa kažem, kod ovih esencijalnih, odnosno idiopatskih hipertenzija, simptomi su zapravo najčešće ljudi slučajno otkriju povišen krvni tlak. Imaju neku tjeskobu, neku blagu glavobolju, pa kažu ajde, ono idem izmeriti tlak, pa se to tada pokaže. Također oni ljudi koji imaju pozitivnu obiteljsku anamnezu, znači neko im je od prije imao povišen krvni tlak, sami već u nekoj određenoj životnoj dobi krenu mjeriti krvni tlak, pa se kroz određeno vrijeme pokaže da imaju krvni tlak. Kod ovih sekundarnih hipertenzija zapravo krvni tlak se očituje sa već nekim tegobama od ovog, kao što sam rekao, ili stenoza renalne arterije, gdje pacijent ima probleme u donjem dijelu leđa, jake bolove, probleme sa mokrenjem, znači gdje primarni uzrok zapravo se svodi na ovaj sami problem koji je uzrok hipertenzije. Pozdravlja bez uputice s ljekarnama Biofarm. Kako zapravo liječiti povišen krvni tlak? Kada se već dijagnosticira povišen krvni tlak, jako je dobro, znači, pacijenta savjetovati da to smiriti ga, objasniti mu ovaj takozvani higijensko-dijetetski režim, znači pacijenta napraviti mu određene laboratorijske pretrage, vidjeti njegov šećer u krvi, masnoće u krvi, zapravo njegovo neko opće stanje organizma, gojaznost, naravno tjelesnu težinu, te onda krenuti tim redom. Smanjiti unos šećera u krvi, ukoliko je pacijent koristi duhan, odnosno pacijent puši, savjetujem to svakako da izbjegava pušenje. Ukoliko nema neku pretjeranu tjelesnu fizičku aktivnost, savjetovat mu, znači da malo poveća fizičku aktivnost, smanjiti unos zasićenih masnih kiselina. Znači proba se, tako reći u medicini, mi to zovemo higijensko-dijetski režim, proba se savjetima prvo poboljšati kvalitetu života, na taj način smanjiti povećan krvni tlak. Ukoliko to ne ide, onda se pristupa lijekovima. Najčešće u prvom redu je dovoljan samo jedan lijek, najčešće su to tiazidi ili beta blokatori, a kasnije ako nije dovoljan jedan lijek, onda se ide na više lijekova. Možemo li govoriti o nekakvom načinu prevencije od povišenog krvnog tlaka?
Pa svakako da možemo. Znači, ukoliko, opet se vraćam na ono pitanje, ukoliko neko već ima pozitivnu obiteljsku anamnezu, otac, majka, baka, djed, da su imali povišen krvni tlak, svakako znači se jednostavno pozabaviti ovim dijelom. Znači, smanjen unos zasićenih masnih kiselina, probati izbjegavati stres koliko se to može, pojačati fizičku aktivnost onako kako je dozvoljeno, jel, koliko je moguće s obzirom na životnu dob. Ne možemo isto se baviti u 50. i 30. godini fizičkom aktivnošću, znači redovne kontrole šećera u krvi i općenito redovne kontrole kod svog nadležnog obiteljskog liječnika. Zahvaljujemo doktoru Opančaru koji nam je odgovorio na neka pitanja s medicinske strane i vas, poštovani slušatelji, pozivamo da budete s nama danas u 12:35 kada ćemo nastaviti govoriti o visokom tlaku, ali i s nutricionističke strane, što trebamo jesti i piti kada imamo ove probleme. Naša suradnica, nutricionistica Marijana Zubac, govorit će nam o važnosti brige o prehrani i koliko upravo prehrana utječe na naše zdravlje, na što posebno treba obratiti pozornost kada je u pitanju prehrana, zdravlje i današnji način života. No prije odjave ovoga dijela programa najavljujemo kako danas u svim ljekarnama Biofarm imate priliku besplatno izmjeriti krvni tlak. Međutim, naši prijatelji iz Biofarma odlučili su jednog našeg slušatelja nagraditi vrijednom nagradom, a današnja nagrada je tlakomjer, stoga i dalje budite s nama. Pozdravlje bez uputnice s ljekarnama Biofarm. Jutro smo vas, poštovani slušatelji, upoznali s projektom Pozdravlje bez uputnice s ljekarnama Biofarm. Sve materijale vezane za ovaj projekt možete pronaći na našoj Facebook stranici i YouTube kanalu. U 8:20 dr. Boris Opančar govorio je o povišenju krvnog tlaka, a sada pozdravljamo nutricionisticu Marijanu Zubac, našu suradnicu iz Nutri centra u Mostaru, koja će nam govoriti o važnosti prehrane za zdravlje te o čemu voditi računa kada nas muči visok tlak, ali i kada imamo problema sa dijabetesom. Marijana, dobar ti dan i dobrodošla u naš program. Dobar dan, pozdrav svim vašim slušateljima i zahvaljujem se na pozivu u sudjelovanju u ovoj emisiji. Uvijek govorimo o prehrani koja itekako utječe na naše zdravlje, pa možemo li i od vas iz prve ruke čuti koliko je zaista važno za naše zdravlje i paziti ono što unosimo u organizam? Pa sve više se priča o pretilosti, pothranjenosti, o hrani, sve se više hrana promatra sa puno drugih aspekata, ne samo kao potreba adekvatnog unosa u cilju pravilnog rasta i razvoja. Dakle, danas ona ima jednu od vodećih uloga u kvaliteti života čovjeka, odnosno u prevenciji, liječenju i zdravljenju mnogih bolesti. Sastojci poput vitamina, minerala, fitokemikalija pronađenih u hrani imaju zaštitno djelovanje kod mnogih bolesti, kao što su rak, dijabetes, visokrvni tlak, srčane bolesti, kožna oboljenja, osteoporoza itd. Definitivno sve što putem hrane unesemo u organizam gradi nas i mijenja. Raznolikost i umjerenost je osnova pravilne prehrane. Hrana nam je itekako bitna, i kada govorimo o samoj prehrani i nekako ako ju dovedemo sa blisku vezu sa najprije našom današnjom temom, to je visokim tlakom. Na koji način dovodimo u vezu sami visoki tlak i način na koji se prehranjujemo, to jest koliko je ovdje postoji nekakve uzročno-posljedične veze? Povišeni krvni tlak predstavlja sve veću prijetnju i učestalost ove bolesti u porazu kako u svijetu, tako i kod nas. Povezanost prehrane i hipertenzije je zaista velika. Iako sam uzrok nastanka ove bolesti nije jasan, činjenica je da debljina, pušenje, alkohol, nedostatak tjelesne aktivnosti pogoršavaju stanje. Stoga zdrav životni stil, uključujući pravilnu prehranu kao suport, treba činiti značajni dio terapije. Ono što bih htjela istaknuti da je mediteranska prehrana temelj u liječenju hipertenzije, između ostalog voće i povrće bogato kalijem. Kali je mineral koji je odgovoran za izlučivanje natrija iz organizma putem urina, a natrij nam je jedan od uzročnika hipertenzije. Tako da drastično smanjenje soli je jednako bitno kod liječenja hipertenzije,
jesti više ribe, mediteranskih namirnica i paziti na tjelesnu težinu. Dakle, kontrola tjelesne težine je od velikog utjecaja, jer krvni tlak od dijagnoze do pada tjelesne težine zna se drastično smanjiti. Dakle, to su neke posljedično uzročne veze kad pričamo o općenitim smjernicama za liječenje hipertenzije. Ono što bih htjela istaknuti jest još individualan pristup svakom bolesniku. Nije isto ako je okidač hipertenzije stres i nije isto ako je okidač hipertenzije pretilost, razumijete? Dakle, onda se ide uz multidisciplinaran način liječenja, uz liječnika ide i kineziolog, nutricionist, pa ako treba i neki drugi suport, ali u principu se sve svede na taj individualan pristup prilagođen u mediteransku prehranu. Pozdravlje bez uputnice s ljekarnama Biofarm. Ona naša druga tema pored evo visokog tlaka je u stvari dijabetes. Prema dostupnim informacijama svake 3 sekunde u svijetu se dijagnosticira novi slučaj dijabetesa, svakih 6 sekundi jedna osoba umre zbog posljedica dijabetesa. Evo u svijetu gotovo 400 milijuna ljudi boluje od dijabetesa, a do 2035. godine kažu stručnjaci da se očekuje čak 592 milijuna oboljelih. Evo, ovdje treba istaknuti da promjena životnih navika može najviše pomoći, a potim podrazumijeva prije svega i ishranu. Kako su vaša iskustva vezano za one koji su oboljeli od dijabetesa i na koji način bismo trebali regulirati svoju prehranu da ne dođe zapravo do ovog oboljenja, ali evo i dati savjete našim slušateljima koji imaju dijabetes, na koji način, evo što bi bilo dobro izbaciti, a što bi bilo dobro ubaciti i držati se toga u svojoj prehrani. Pa evo, u svakom slučaju inzulin ima glavnu ulogu snižavanje vrijednosti glukoze u krvi i dijabetes je metabolička bolest koja je povezana sa poremećajem metabolizma ugljikohidrata, masti proteina i uzrok bolesti je nedostatak ili neučinkovitost inzulina. Kod tih bolesnika prehrana igra zaista ključnu ulogu. Uvijek vam je promjena životnih, posebice prehrambenih navika prva terapija u liječenju dijabetesa. Pravilna prehrana, zašto ne govorim dijeta, zato što je ključ u pravilnoj prehrani ne u dijeti, ali za dijabetičare to je zdrava i prikladna prehrana i ona je primjenjiva za sve zdrave ljude, dakle koji nemaju šećernu bolest, odnosno za članove obitelji oboljelih, za sve nas obitelji. Dakle, to nisu nikakvi posebni pristupi, važno je da se udio proteina, ugljikohidrata i masti moraju staviti u jedan poseban omjer i to se zovu dijetoterapije. Dakle, opet vam je presudno da se konzultirate sa stručnjakom, dijabetologom, liječnikom i nutricionistom koji za vas posebno prema vašim individualnim potrebama poslu kojim se bavite izradi plan prehrane. Također ključnu ulogu ima unos ugljikohidratnih jedinica i to su ponovo posebni načini liječenja i potpora terapiji, liječničkoj terapiji. Tako da zaista nema hrana koja se preporuča je ponovo uravnoteženi obroci, mediteranska prehrana bez zasićenih masnih kiselina, bez šećera, bez pretjeranog unosa soli, ali da se ponovo zadrže neki principi pravilne prehrane koji se svedu ponovno na ribu dva puta tjedno, umjeren unos mesa. I ponovo je kod dijabetičara ključnu ulogu ima i vodstvo liječnika koji propiše je li ta osoba treba imati 5 obroka dnevno ili 3 obroka dnevno, sve ovisi je li se radi o inzulinu, neovisnom dijabetesu ili ovisnom itd. Dakle, to je zaista kompleksna priča, ali rješenje ima i ono što zaista želim istaknuti da se liječenje dijabetesa isključivo treba za liječenje dijabetesa isključivo treba savjetovati sa stručnjakom. Zahvaljujemo našoj suradnici Marijani Zubac i najavljujemo i sutrašnje druženje uz napomenu kako ćete sutra u svim ljekarnama Biofarma moći izmjeriti šećer i to potpuno besplatno. Budite i dalje uz nas i naš projekt.